Hvala vam lijepa. Drage Hrvatice i Hrvati i svi hrvatski državljani u domovini i svijetu, prije svega dobra večer svima vama i zahvaljujem svima koji su danas izašli na birališta, izvršili svoju građansku dužnost, pokazali da im je stalo do naše Hrvatske i da se ponašaju kao odgovorni građani. Hvala vam. Ono što su me neprestance pitali tijekom predizborne kampanje, pa i prije toga što ću prvo učiniti nakon izbora, i rekla sam najprije zahvaliti svoje obitelji, svojem suprugu, svoje djeci, mami i tati koji su večeras ovdje. Na svoj strpljivosti, potpori i beskrajnoj ljubavi ovih godina. Volim vas. Zahvaljujem vodstvu Hrvatske demokratske zajednice na čelu s Andrejem Plenkovićem, svim članovima i članicama. Članicama i članovima, simpatizerima Hrvatske demokratske zajednice, ali naravno i svim ostalim strankama koje su me podržale kao i mnogobrojnim nezavisnim pojedincima. Ostanimo ujedinjeni, okupljeni za našu Hrvatsku. Poruka koju moramo izvući iz ovih izbora jest da očito moramo biti više među građanima, više među ljudima, više slušati njihov glas. Čuli smo ga i Hrvatska je odlučila. Zoran Milanović bit će predsjednik sljedećih 5 godina. Nemojte, molim vas. Na tome mu čestitam. Želim mu svako dobro u obnašanju njegove dužnosti. Za mene je kampanja gotova u petak i ja više riječ neću reći, kao što sam bila i ostala dosljedna sebi, ni protiv svojih prethodnika, ni protiv svojih sljedbenika. I zato sam tu i pružam ruku Zoranu Milanoviću da pokažemo da ovaj prijenos vlasti može biti civiliziran, da se dogovorimo, da ga uputim u sve što sam radila i da se nađemo i prije nego što bude službeni prijenos vlasti. Jer ono što Hrvatskoj treba je stabilnost. Tu stabilnost nastojala sam pružiti kroz ovih 5 godina. Stavljala sam naglasak na naše nacionalne, državne, vjerske vrijednosti. Stavljala sam naglasak na Domovinski rat kao temelj moderne Hrvatske. Na branitelje koji su najzaslužniji za našu slobodu. Na sve njihove obitelji, svih poginulih, umrlih, preminulih, nestalih branitelja i civila. Ja večeras ne namjeravam vraćati niskim udarcima, ali ovo je Hrvatska država krvlju stvorena, krvlju branjena i ljubavlju nošena. I neka tako i ostane.
A vama, dragi birači, dragi hrvatski narode, drage državljanke i državljani Hrvatske, poruka koju moramo izvući je da smo najjači kad smo zajedno. To smo pokazali u ratu, to moramo pokazati u miru. Ne vjerujte lažnim prorocima. Ne vjerujte onima koji gledaju samo svoje interese. Cijenite ljude koji daju sebe za ovu državu. Cijenite to i potičite to. Budite zajedno. Nemojte se ideološki dijeliti. Zahvaljujem i onima koji su dali glas meni i oni koji nisu dali glas meni, ali nadam se da ćete se svi, da ćemo se svi okupiti oko zajedničkih vrijednosti i da ćemo konačno početi stvarati modernu, tolerantnu, uključivu Hrvatsku u kojoj nema vrijeđanja, u kojoj nema laži, u kojoj je svako odgovoran za ono što radi i krenuti naprijed tamo gdje pripadamo i dalje prema Evropskoj uniji i NATO-u. To je naše okruženje. To je ono što moramo njegovati jednako kao i brinuti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini kao jednakopravnom konstitutivnom narodu i svim iseljenicima u cijelome svijetu. Toliko sam govorila o zajedništvu, tako da možda nekima to jeste otrcana riječ. Meni nije. Meni je riječ koja je uz demografske promjene temelj budućnosti. I zato još jednom pozivam vas na zajedništvo. I u ovom trenutku, završavajući ovaj govor, želim još jednom Zoranu Milanoviću poželjeti svaki uspjeh, jer to je za interes moje, njegove, sve naše djece. To je u interesu Republike Hrvatske i našeg napretka. Ja ću uvijek biti tu da vam pomognem. Tu sam, ostajem u Hrvatskoj. Nadam se da ćete shvatiti i da ćete mi dopustiti ako sutra odem na 10-15 dana odmora. Nisam ga imala 5 godina. A svima vama, dragi prijatelji, drage Hrvatice i Hrvati, oprostite ako sam nekoga večeras zaboravila spomenuti, jer toliko je ljudi sudjelovalo u ovoj kampanji, od mladeži do onih naših seniora, razna područja Hrvatske i iseljeništva. Meni još preostaje završiti i moj doktorat. A u međuvremenu svima vama, drage hrvatske državljanke i državljani, gospodine Zorane Milanoviću, vama i vašoj obitelji i svima u Hrvatskoj i diljem svijeta koji vole Hrvatsku, koji imaju Hrvatsku na srcu, koji imaju dobrobit Hrvatske na srcu, želim mir i dobro. Hvala vam. Svima sretno, živjeli i zabavite se večeras. Slavite za Hrvatsku!